dieser Slani. Bit ove stvari je da nijedan dan nije rutinski, da nijedna vježba, nijedna aktivnost nije rutinska za ovakvu postrojbu, da je sve iznimno kao što je postrojba izbora. Njezina povijest, njezina sudjelovanje u Hrvatskom oslobodilačkom ratu, Domovinskom ratu, o tome najbolje govore. Radite na svoje tijelo sve spremni, na svoje metalne čvrstoće i stabilnosti, to je lako reći, nije jednostavno postići. I na svoje obrazovanje, dajte puno sustavu, a sustav vam se dužan revanširati ili barem vam izaći u susret da vam da ono što i bez čega danas moderni vojni funkcionirati ne može. Tu mislim i na stabilno zbrinjavanje i na pomoć te vrste koje država i vlast moraju dati vojnicima, u protivnom neće ih imati sigurno ne u onoj mjeri u kojoj ih treba. A da ih treba, o tome ne mogu razgovarati. Još jednom čestitam vaš današnji dan. Nastavite raditi odgovorno, fokusirano i ova vježba svaki puta treba biti ovdje jer onda najbolje pokazate prirode i duha koje postoje. Pomogli da ostvarimo ove uspjehe, da bi bili dobri, bolji i najbolji vojnici, dočasnici i časnici. Moramo kontinuirano učiti i usvajati nova znanja i vještine, a ujedno svojom motivacijom poticati i druge na postizanje izvrsnosti.